blaženi Carlo Acutis. Dječakovo svjedočanstvo vjere. Blaženi Carlo Acutis beatificiran je 10. listopada 2020. godine, 14 godina poslije njegove smrti, odnosno njegova odlaska u raj. Posebno je bio znakovit u vrijeme lockdowna, u vrijeme pandemije koronavirusa, kada su mnogi ljudi bili prisiljeni raditi online i održavati prijateljstva preko društvenih mreža. Blaženi Carlo imao je dar rada sa tehnologijama i mnogi ljudi su ga vidjeli kao patrona ili čuvara interneta. Jednom je Papa Franjo za njega rekao: "On zna kako iskoristiti komunikacijsku tehnologiju, kako bi prenosio Božju riječ i prikazati je koliko ona vrijedi i njenu ljepotu." Blaženi Carlo Acutis napravio i održavao web stranicu koja je prikazivala euharistijska čuda. Ta stranica se i dalje čita u svijetu. On je jednom rekao: "Euharistija je moj autoput za raj." Carlo je bio lider, karizmatičan i društven. Bilo je lako postati njegov prijatelj. Njegove riječi i njegovo ponašanje ostavljalo je dojam na svakoga tko se družio sa njim. I kogod se družio sa njim, nije ostao nedirnut. On je uvijek bio tu za svakoga. Ako bi trebalo nekom pomoći zadaću raditi ili dati nekom savjet, uvijek je bio tu za svoje prijatelje i za one siromašne. Blaženi Carlo Acutis nikad nije propustio krunicu, misu i euharistijsko klanjanje. To je u stvari stvar koja je oblikovala njegov život i njegovu duhovnost. Jednom prilikom blaženi Carlo Acutis je rekao: "Želim biti ujedinjen uvijek sa Isusom. To je moj program mog života." Studenog 2019. godine, po njegovom zagovoru, priznato je prvo čudo. On je ozdravio dječaka iz Brazila koji je umirao. Čudo se dogodilo 12. listopada 2010. godine na 4. godišnjicu njegove smrti. Neke od Carlovih relikvija su izložene u župi Svetog Sebastijana u Campo Grandeu, u glavnom gradu brazilske države Mato Grosso do Sul. Dječak koji je imao poremećaj rada gušterače dodirnuo je Carlovu relikviju. Župni svećenik je izjavio: "Dječak nije bio sposoban jesti ništa, ni najlakšu hranu. Također nije mogao piti ni vodu, ali uskoro, nakon dodira s relikvijom, on je bio izliječen." Po riječima svećenika, drugo spektakularno čudo veže se za mladog blaženika Carla Acutisa u istom mjestu. Mladi župni voditelj ceremonija pretrpio je 5 srčanih udara i bio je u vegetativnom stanju. On je bio voditelj molitevne skupine Carlanis, grupe mladih ljudi koji su bili posvećeni blaženiku Carlu. "Posjetio sam ga u bolnici i dodirnuo sam ga sa relikvijom s blaženog Carla Acutisa. Danas on je dobro i doktori uopće ne znaju što se dogodilo i kako je se vratio među žive." Blaženi Carlo Acutis preminuo je 12. listopada 2006. godine, kada je imao 15 godina, a preminuo je od agresivne leukemije. Prije nego što će umrijeti mladi blaženik Carlo, kazao je: "Ja umirem u miru, zato što sam živio svoj život ne gubeći vrijeme ni jedne minute. Činio sam samo ono što je drago Bogu." Ceremonija beatifikacije bila je u Asizu, u mjestu koje je on volio i u kojem je htio da se pokopa. U travnju 2019. godine
kada su njegovo tijelo prebacivali u svetištu u Asizu, shvatili su da je tijelo ostalo neraspadnuto. Dragi naši pratitelji, nadamo se da ćete i vi naći uzora u blaženom Karlu Akutisu.